Ne, reforma zdravstva je da se stavimo pacijenta u središte i stvarno je nehumano ovako postupanje i treba se pokazati više empatije, pogotovo svi djelatnici u sustavu zdravstva moraju pokazati više empatije prema našim građanima, tj. Našim pacijentima. Znači mislite da je zapravo... nema kreveta, ima dovoljno kreveta, mi još čekamo nalaz zdravstvene inspekcije u Sisku, to je i dalje ostajemo kod našeg stava da je to neprihvatljivo i nehumano ponašanje, nije nam još uvijek jasno kako se to dogodilo i morat će se biti određeni sankcije za to postupanje. Što će biti s ravnateljem sisačke bolnice, hoće li on odstupiti? Pričekat ćemo od nalaza zdravstvene inspekcije, ministar je isto u komunikaciji sa županom Celjakom, vidjet ćemo nalaz zdravstvene inspekcije što će pokazati i čija odgovornost će se tu utvrditi. U svakom slučaju neko tu mora biti odgovoran za to postupanje, makar moralna odgovornost tu u svakom slučaju da postoji. Je li ravnatelj sisačke bolnice također nesposoban za rad kao ravnateljica KBA Svetogorska? Ravnatelj sisačke bolnice se mora ispričati prvenstveno za ovo što se sve dogodilo i onda ćemo dalje postupati kad vidimo nalaz zdravstvene inspekcije.